I meni ovdje recite o čemu se razlikuje program SDP-a i HDZ-a. Evo moje jedno iskustvo od ove subote. Kao predsjednik jedne od 6 stranaka, znači HDZ, SDP, HSS, HNS, HSP i ja. Dobili smo 8 pitanja. Predsjednici stranaka. Mogu ih čak ovdje na brzinu reći. Da li kad bi bili na vlasti bi otpustili 20.000 ljudi iz državne i lokalne uprave? Da li bi im smanjili plaće za 15%? Da li bi smanjili mirovine za 10 milijardi kuna? Da li bi ukinuli par bolnica u malim mjestima? Da li bi regionalizirali Hrvatsku i smanjili općine za pola? To je bilo pitanje upućeno svih 6 stranaka. Nije izašlo u nedjelju u Jutarnjem listu. A znate zašto? Jer HDZ i SDP nisu htjeli odgovoriti na pitanje. Jer nisu htjeli odgovoriti na pitanje. A znate zašto? Jer misle da narod gleda i da ne moraju ništa odgovarati do izbora, da se samo trebaju svađati u Hrvatskom saboru, i da će na kraju jedne pobijediti zato što narod one druge malo više ne voli. Evo, to je politika. Oprostite, što biste vi odgovorili na ta pitanja, ali možete samo reći? Mogu vam poslati, sve sam odgovorio, jel su trebalo odgovarati sa da ili ne? Pa možete sad reći? Koje vas pitanje za njega? Da li biste otpustili 20.000 ljudi iz javne uprave? Da, da. To su ovi županija što smo malo prije pričali, iz općina, županija, državni firmi itd. A znate koje je bilo drugo pitanje? Da li bi onda onima koji ostaju smanjili plaću za 15%? Ne. A znate zašto? Jer oni koji ostaju moraju biti dobro plaćeni. I treba davati jasne odgovore, pa i oni koji bole. Jer nema reforme i nema nove vlade koja će nešto promijeniti ako reforme neće provoditi. To ono što... Naši bi ljudi da se sve promijeni, ali se njima ništa ne promijeni, pojedinačno. Ali morat će se svima nešto malo promijeniti. I vi danas imate uspješne premijere i uspješne vlade, od Velike Britanije do Grčke, a Grčka je 10 puta veći problem od Hrvatske, koji provode teške reforme i opet pobjeđuju na lokalnim izborima. Jer narod zna da su to reforme bez kojih se ne može. I ima i demonstracija, ima svačega po ulicama i tako dalje, ali narod zna i osjeća da se bez toga iz krize izaći ne može. Mi želimo da što više pametnih ljudi koji nešto znaju pomognu da Hrvatska izađe iz gospodarske krize. Moj cilj kao predsjednika stranke nije da ja moram pobijediti, da ja moram biti premijer i da ja moram biti sve. Takvih nam je već puna kapa. Takav je bio Ivo Sanader, pa smo jedva dočekali da ga se riješi. Na kraju se pokazalo da on nije bio ništa, da je samo radio za sebe i da su ga uhvatili na cesti u susjednoj državi. I da se mi sad crvenimo puno šire od granica Republike Hrvatske. Naš cilj, što više pametnih ljudi koji danas nisu u politici, uvuču politiku, da sutra u izvršnoj vlasti mogu pomoći da izađemo iz ove gospodarske, ali i svih onih drugih kriza o kojima sam govorio, i moralnih, i socijalnih, i političkih, i tako dalje. Da li će Željko Rohatinski se angažirati na kraju pred izbore ili ne, to zna samo on i to je pitanje za njega. Mi jesmo bili u kontaktu, što i on sam priznao. Meni je bilo čast da je on tražio kontakt s nama. Nismo mi s njim, oni s njim. I ako se bude na jesen angažirao u politici, bit će to dobro ne samo za HSLS, nego za cijelu državu. Nama su uvijek u Hrvatskoj bili neki drugi interesi. Ja volim biti ono otvoren do kraja. A sad više nema ni Austro-Ugarske, ni Jugoslavije, sad smo sami sebi krivi. Pa niko nas nije tirao da mi sve naše banke prodamo. Da ih prvo saniramo pa prodamo. Mi i danas imamo, koliko nam dvije hrvatske banke, Poštansku i Croatia banku. Ako nam brani da držimo naše općinske, županijske i državne proračune u tim bankama, a ne u Zagrebačkoj banci. Ne, idemo pričati otvoreno. Koji danas to brani? Nitko. Ko nam brani da napravimo veliku našu državnu banku u sve ove koje postoje? Nitko. Ko nam govori da novce po visokim kamatama kao država uzimamo od hrvatskih poslovnih banaka? Zašto ih uopće uzimamo? Zašto ćemo ove godine uzeti 30 milijardi kuna? Čekaj. Platili plaće i mirovine. Znači, mi stvaramo potražnju. Hrvatska država stvara potražnju. Da Hrvatska država ne uzme tih 15 milijardi, tih 30 od hrvatskih banaka, bilo bi toliko viška novaca
u tim takozvanim stranim, ali i našim bankama, da bi davali sigurno za 2-3% manje. Ali kad država uzima novce, najljepše uložiti u državu jer je povrat 100% siguran, pa onda mogu biti bahati.